A civilna zaštita, vatrogasci, hitna pomoć, Crveni križ i druge službe predstavili su se građanima na zagrebačkom Jarunu programom Zajedno za sigurni Zagreb. Spašavanje iz jezera, pružanje prve pomoći, vozila i oprema privukli su najmlađe, a odraslima je još jednom upućen poziv da se pridruže volonterskim postrojbama. Tim Crvenoga križa za spašavanje na vodi iz Jaruna izvlači osobu u nevolji. Scenarij koji redovito uvježbavaju sve češće izvode i u stvarnim akcijama. Naše zadaće su prvenstveno spašavanje u poplavama. Vidimo da u zadnje vrijeme sve više poplava se događa, ali također su nam zadaće čuvanje regati i spašavanje na otvorenim vodama. Civilna zaštita sve nadzire iz zraka i usklađuje akcije. Dronovi pomažu u različitim situacijama. Traganje nestalih osoba ili primjerice kada postoji opravdana sumnja da po život ili zdravlje pripadnika sustava civilne zaštite i u opasnim događanjima kao što su HBRN događanja. Onda se može poslati letjelica da napravi određeni izvid. Timovi s potražnim psima svoje umijeće pokazali su pretražujući ruševine nakon potresa u Albaniji, zatim na Banovini pa u Turskoj. Kako su psi uvježbani i sami smo se uvjerili. Najvažnije su motivacija i radna etika. Moram biti dobro socijaliziran, ne bi smio biti agresivan, ne bi smio biti plašljiv. Treba imati malo i hrabrosti za prelaženje preko nekakvih neprijatnih materijala, rada u mraku, rada na nestabilnim terenima. Pokazne vježbe, oprema i vozila oduševili su najmlađe, među kojima se sigurno kriju neki novi spasioci, vatrogasci. Oni spašavaju ljude i špricaju vatre i ja volim kad oni špricaju vatre. Kripao sam se za lalac, pa sam sjel na tanjur i stojio na tanjuru, pa sam se spustio i gore otišao. Pripadnici sustava zaštite i spašavanja pokazali su svoju spremnost gradonačelniku Tomislavu Tomaševiću i suradnicima. Ja sam i sam, prije nego što sam postao gradonačelnik, prije nego što se bavio politikom, bio član civilne zaštite, volontirao i mislim da je to jedna plemenita stvar i evo, pozivam sve građane da to naprave prije nesreća. Zagrebačka postrojba civilne zaštite ima oko 3000 volontera. Svi novi dobro su došli.